Uzgoj povrća, a sada i voća, više nije rezerviran samo za one koji raspolažu vrtom, voćnjakom ili prostranom okućnicom. Možda još nismo ni svjesni kakve mogućnosti nam pružaju balkoni i terase, pa čak i u središtu gradova, bez obzira na njihovu veličinu. Veća posuda, tegla ili bačva omogućit će vam da na balkonu zasadite stablo i već iduće godine s njega uberete prve plodove, pune vitamina i zdravlja. Danas ćemo govoriti o patuljastim ili stupastim voćkama. U zadnje vrijeme su vrlo zanimljive jer su prije svega nezahtjevne, vrlo dekorativne, a osim što se sade u voćnjacima, vrlo su poželjne u vašim okućnicama, naročito malim okućnicama, zatim na terasama, a i na balkonima ukrasnim teglama. Zašto su zgodne? Zato što u godini nemaju veliki porast, svojim habitusom ne zauzimaju puno mjesta, ne traže intenzivnu prihranu i zalijevanje, a o rezivanju gotovo da ne trebamo niti govoriti. U sezoni mogu donijeti, znači, po stabalcu 12 do 16 kg plodova. Imamo razne vrste, dakle, stupastih voćaka. Sorte se dobiju tako da se cijepe na podloge koje su vrlo slabo razvijajuće, kao što je podloga M27, a mutacijom su nastale i same stupolike sorte. Što se tiče njihovog izgleda, dakle, ako ih unosimo u nekakvo krajobrazno rješenje ili na nekakav zgodan balkon ili terasu, onda osim jabuka koje su uobičajene i krušaka, posebno su zadnje vrijeme atraktivne višnje i trešnje koji svojim prekrasnim cvatom i obiljem plodova izgledaju vrlo atraktivno u vašem vrtu ili na terasi. Još kao patuljaste postoje breskve i nektarinke koje zahtijevaju jednu posebnu pažnju jer u vrijeme kad su bogate, znači, plodovima pred samo dozrijevanje, potrebno ih je skloniti, znači, na neko zaštićeno mjesto koje nije jako vjetrovito kako plodovi ne bi opadali. Inače, stupolike biljke u tegli poželjno je držati na osunčanom mjestu, dakle sa obiljem sunca i svjetlosti. Pošto se nalaze u teglama, imaju ograničeni, znači, prostor za korijen, treba ih redovito zalijevati i prihranjivati. Kako ćete ih koristiti vjerojatno i za jelo, onda je dobro koristiti biognojiva. Treba još napomenuti, trešnje i višnje, nektarinke i breskve, zbog bogatog cvata, treba, znači, nakon opadanja lišća u zimskom periodu staviti na hladno i tamno mjesto kako bi se potakao proljetni cvat. Danas ćemo na primjeru sadnje nektarinke pokazati kako jednu, znači, patuljastu voćkicu posaditi u ukrasnu terakotnu teglu. Dakle, na dno tegle se stavlja drenaža, ako imate nekakve ostatke terakotnih posuda polupanih, a ako nemate, onda možete staviti, znači, kuglice glinapora ili kamenčića kako bi nesmetano otjecala voda iz tegle. Zatim se koristi plodni supstrat na bazi, znači, plodne vrtne zemlje sa dodatkom humusa ili peletiranog gnoja. Biljka se ne treba učvrstiti, mada ove biljke koje su, dakle, sorte koje su cijepljene na ovu podlogu M27 imaju vrlo plitko i slabo korijenje, pa kad ih sadite vani, znači u okućnici, dakle na parceli, onda ih je potrebno učvrstiti nekakvim štapom, bilo kolcem, bambusovim ili nekim drugim, tako da je se uslijed vjetra ne bi, znači, rušile. A ako su u tegli i na zaštićenom nevjetrovitom mjestu, onda takva jedna vrsta potpornja ne treba. Nakon što smo korijen položili u zemlju i zatrpali ga supstratom, isti je potrebno izdašno zaliti. Tako će se zemlja zalijepiti za korijen, a dodano gnojivo lakše će se rastopiti i prihraniti zemlju. Na svom balkonu tako možete zasaditi po jednu krušku, jabuku, trešnju i nektarinu i tako stvoriti vlastiti mini voćnjak, iako pored stambenog objekta nemate ni metra vlastite zemlje. Osim što ćete uživati u svježim i vlastitom rukom uzgojenim plodovima, svoj ćete balkon, terasu ili okućnicu zasađenom voćkom učiniti življim i ljepšim.